Svi se moraju, kako se veli, svoje državljane zvati, a svaki se ktiti navrati, jer Tito mora sretan biti, po svot hoditi, svakemu prijateljstvu biti. Svi se moraju, kako se veli, svoje državljane zvati, a svaki se ktiti navrati, jer Tito mora sretan biti, po svot hoditi, svakemu prijateljstvu biti. Svi se moraju, kako se veli, svoje državljane zvati, a svaki se ktiti navrati, jer Tito mora sretan biti, po svot hoditi, svakemu prijateljstvu biti. I tako je moglo iz Amerike pismo iti da ide i predsjednik. Svi se moraju, kako se veli, svoje državljane zvati, a svaki se ktiti navrati, jer Tito mora sretan biti, po svot hoditi, svakemu prijateljstvu biti. I tako je moglo iz Amerike pismo iti da ide i predsjednik. Radio stanica Štir. Sve o svemu, njihova djelatnost je štetna, društveno, politički, moralno i materijalno. Sve o svemu, njihova djelatnost je štetna, društveno, politički, moralno i materijalno. Sve o svemu, njihova djelatnost je štetna, društveno, politički, moralno i materijalno. Dragi slušatelji, još bih htjeli neke reći ovoga puta, kad smo već rekli da bude to udrobljeno koje čega, o seljaku i kulturi. Dragi slušatelji, još bih htjeli neke reći ovoga puta, kad smo već rekli da bude to udrobljeno koje čega, o seljaku i kulturi. Dragi slušatelji, još bih htjeli neke reći ovoga puta, kad smo već rekli da bude to udrobljeno koje čega, o seljaku i kulturi. Dragi slušatelji, još bih htjeli neke reći ovoga puta, kad smo već rekli da bude to udrobljeno koje čega, o seljaku i kulturi.